vrlo česta dilema koju ljudi imaju je razlika između operatora i udaljenog pilota. Vrlo često se ta dva pojma poistovjećuju, a razlika postoji. Operator drona je ili pravna osoba, dakle neka tvrtka, ili fizička osoba koja u svojim aktivnostima upotrebljava drona. Naravno, ukoliko se radi o fizičkoj osobi, to može biti ujedno i udaljeni pilot. Međutim, ukoliko se radi o nekoj tvrtki, sasvim je moguće da je tvrtka operator, a onda njene dronove unutar te tvrtke leti više udaljenih pilota. Dakle, udaljeni pilot je ona osoba koja fizički ima daljinski upravljač u rukama i zaista u stvarnom vremenu upravlja dronom. Sljedeće često pitanje koje nam se postavlja je prava preleta privatnog zemljišta, ometanje privatnosti i stvari slične tome. I možda je najbolje reći za javnost da Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo je nadležno tijelo u području sigurnosti i zaštite zračnog prometa. Iz toga proizlazi da pitanja privatnosti, pitanja preleta privatnih zemljišta i slično nije u domeni Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo, nego je najbolje za zabrinute građane da se u takvim slučajevima obrate policiji. Najčešći slijed događaja u takvim slučajevima je da policija izađe na lice mjesta, napravi zapisnik službeni i pošalje ga nama. A mi onda postupamo po mogućim prekršajima iz naše domene, dok policija postupa po prekršajima iz svoje domene, a što bi po našem mišljenju bilo upravo ovo pitanje privatnosti iz preleta privatnog zemljišta. Dva tijela s kojima se operatori sustava bespilotnih zrakoplova i udaljeni piloti najčešće sreću u Republici Hrvatskoj su Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo i Hrvatska kontrola zračne plovidbe. Međutim, različite su nadležnosti jednog i drugog tijela. Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo izdaje potvrde o registracijama operatora, potvrde o osposobljenosti udaljenih pilota, odobrenja za rad u posebnoj kategoriji. Drugim riječima, Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo potvrđuje sposobnost udaljenih pilota i operatora da operacije izvode na siguran način. Hrvatska kontrola zračne plovidbe radi na takozvanoj taktičkoj razini, a to znači da u stvarnom vremenu odobrava rezervacije zračnog prostora za operacije bespilotnih zrakoplova. Od 1. siječnja 2024. godine na tržištu će moći biti prisutni isključivo dronovi sa oznakom C klase. I tim dronovima će operatori i udaljeni piloti moći obavljati operacije u skladu sa uredbom koja uređuje operacije dronova na razini EU. Često je pitanje ljudi što sa nama koji imamo dronove koji nemaju oznake C klase, i zakonodavac je predvidio da nakon 1.1.2024. godine ti dronovi naravno će moći nastaviti operacije, međutim pod ograničenim uvjetima. A to konkretno znači, ako je dron mase do 250 grama, on će moći i dalje nastaviti izvoditi operacije u takozvanoj podkategoriji A1, znači blizu ljudi, iznad ljudi, međutim ne iznad skupina ljudi. A ako je dron teži od 250 grama, onda isključivo u podkategoriji A3, što znači tamo gdje nema nikoga i na minimalnim horizontalnim udaljenostima od 150 metara od bilo koje infrastrukture. Osiguranje drona je
česta tema o kojoj se razgovara u zajednici operatora i udaljenih pilota bespilotnih zrakoplova i treba pojasniti prvenstveno da Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo prilikom registracije operatora bespilotnih zrakoplova traži osiguranje, međutim ne osiguranje drona, nego osiguranje operatora od šteta nanesenih trećim osobama. I to samo ako se operator bavi radovima iz zraka. Što to znači? Znači da vi možete imati dron koji i čak i može biti opremljen kamerom, međutim vi ga letite samo zato što ste zaljubljenik letenja. Pa gledate kako upravljate njime, on leti gore, dole, ljevo, desno i to vam je zabavno, to vam je hobi. U tom slučaju osiguranje vam ne treba. Međutim, onog trena kada nešto počnete raditi iz zraka, poput snimanja, oglašavanja, inspekcija, nadzora i slično, bez obzira da li to radite komercijalno ili ne, za svoje ili za javne potrebe, onda vam treba osiguranje. Ali ponavljam, ne osiguranje drona, nego osiguranje vas kao operatora od šteta nanesenih trećim osobama. I treba napomenuti da sami čin osiguranja operatora ne znači da je operator i registriran pri agenciji i da je ovlašten za obavljanje djelatnosti. Što znači imati dozvolu za upravljanje dronom? Spomenuli smo već da imamo dva instituta, da ih tako nazovemo. Imamo Hrvatsku agenciju za civilno zrakoplovstvo koja svojim potvrdama potvrđuje sposobnost operatora i udaljenog pilota za sigurno izvođenje operacija. I to je, da tako kažem, jedna vrsta, iako ja ne bih to nazvao dozvolom, nego odobrenjem. A ono što najčešće ljudi misle kad kažu dozvolu za upravljanje, vjerojatno misle na dozvole kontrole leta koja im za svaki pojedini let nakon registracije odobrava rezervaciju zračnog prostora. Tako da, rekao bih da bi čovjek bio potpuno legalan, mora imati jedno i drugo. Mora imati od Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo potvrdu registracije, potvrdu osposobljenosti udaljenog pilota, a od Hrvatske kontrole zračne plovidbe dozvolu za rezervaciju zračnog prostora za svaki svoj let. Uredba koja na razini Europske unije uređuje operacije dronova dijeli operacije dronova u tri kategorije. Otvorenu, posebnu i certificiranu. U otvorenu kategoriju spadaju sve operacije koje možete izvesti pod sljedećim uvjetima. Dron ne smije biti teži od 25 kg, dron tijekom leta mora biti u vidnom polju udaljenog pilota, visina leta ne smije biti veća od 120 metara iznad tla, dron ne smije prevoziti opasne tvari, niti izbacivati bilo kakve tvari tijekom leta i dron se mora letjeti na sigurnoj udaljenosti od neuključenih osoba. Ako svoju operaciju možete izvesti unutar ovih uvjeta, onda ste vi otvorena kategorija. I sve što vam treba za takve operacije je registracija operatora, osposobljenost udaljenog pilota i naravno prijava svakog svog leta Hrvatskoj kontroli zračne plovidbe. Ukoliko vaša operacija zahtjeva da bilo koje od navedenih kriterija morate prekoračiti, ulazite u takozvanu posebnu kategoriju. Pa onda, osim svega ovoga što sam nabrojao da je potrebno za otvorenu kategoriju, morate od Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo ishoditi i takozvano odobrenje za rad u posebnoj kategoriji. I evo, to je osnovna razlika između otvorene i posebne kategorije. Tijekom vašeg izvođenja operacija na samom terenu, može vam prići inspektor Agencije za civilno zrakoplovstvo ili policijski službenik i oni imaju sve ovlasti da od vas
traže dokaz o vašoj osposobljenosti, dokaz o vašoj registraciji i općenito dokaz o legalnosti operacije koju izvodite. Što se tiče drugih osoba koje eventualno imaju ove ovlasti, ja bih rekao da nema nitko u Republici Hrvatskoj, osim možda komunalnih redara ukoliko se radi o nekom prostoru javnom koje je u vlasništvu grada, možda nekog nacionalnog parka ili slično, onda bih rekao da i oni imaju pravo zatražiti od vas ove dokumente. Medije i privatne osobe vrlo često objavljuju snimke sačinjene bespilotnim zrakoplovima na društvenim mrežama i to je mjesto na kojem se koji puta nalaze snimke za koje zabrinuti građani smatraju da nisu ovlaštene ili su načinjene na nelegalni način. I često pitanje je kome se takve snimke mogu prijaviti. I mi smo tu za to. Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo jest nadležno tijelo, tako da svaku takvu operaciju koja vam se čini neovlaštena ili protupropisna možete prijaviti Hrvatskoj agenciji za civilno zrakoplovstvo. Naravno, da bismo mi mogli postupati, nama trebaju podaci. Informacija tipa vidio sam dron iznad svoje kuće, netko me je snimao ili evo ovo je snimka objavljena na Facebooku na profilu nekog operatora, nije dovoljno dobra. Zato jer je internet vrlo, vrlo mekan, da ga tako nazovem, medij i vrlo lako se na internetu mogu postavljati snimke, skidati i nisu dovoljno dobar dokaz da bi se procesuiralo udaljenog pilota ili operatora zrakoplova. Zato ono što uvijek savjetujemo, kada god se operacije takve uoče, odmah na licu mjesta bi bilo dobro pozvati policiju koja izlazi na teren, sačinjava službenu zabilješku i onda Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo ima sve elemente za postupanje. Posljedice nepoštivanja propisa u domeni upravljanja bespilotnim zrakoplovima mogu biti različite. Prekršajne odredbe za sve prekršaje u zračnom prometu su propisane Zakonom o zračnom prometu i one mogu varirati od upozorenja, novčanih kazni pa do oduzimanja, privremenog oduzimanja ili trajnog oduzimanja bilo koje potvrde koju je Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo izdala. Vjerojatno ljude najviše interesiraju koliko su iznosi novčanih kazni i oni su vrlo, vrlo visoki i počinju tamo negdje od 600 eura pa tamo do 20.000 eura, zavisno o prirodi prekršaja. Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo provodi nadzor operacija bespilotnih zrakoplova na cjelokupnom teritoriju Republike Hrvatske i to na više načina. Prvi način, ja bih rekao najučinkovitiji, je zaprimanje službenih izvješća policijskih službenika koji na terenu uočavaju takve operacije i o njima nam dostavljaju svoje službene zabilješke koje nama poslije omogućavaju postupanje. Tu treba napomenuti da smo sa Hrvatskom policijom uspostavili odličnu suradnju. Policijski službenici su osposobljeni da prepoznaju ilegalne operacije i upućeni u način na koji moraju u takvim situacijama postupati.
Drugi način na koji nadziremo operacije je da se inspektori Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo pojavljuju na događajima na kojima vidimo potencijal upotrebe bespilotnih zrakoplova. Pa tako na koncertima, utakmicama, raznim okupljanjima predizbornim ili neke druge prirode dolazimo na lice mjesta, opremljeni smo uređajima za prepoznavanje dronova i poziciju udaljenih pilota i na licu mjesta sačinjavamo zapisnik i procesuiramo operacije za koje smatramo da su, za koje utvrdimo da su protupropisne. Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo provodi nadzor operacija bespilotnih zrakoplova na cjelokupnom teritoriju Republike Hrvatske i to na više načina. Prvi način, ja bih rekao najučinkovitiji, je zaprimanje službenih izvješća policijskih službenika koji na terenu uočavaju takve operacije i o njima nam dostavljaju svoje službene zabilješke koje nama poslije omogućavaju postupanje. Tu treba napomenuti da smo sa Hrvatskom policijom uspostavili odličnu suradnju. Policijski službenici su osposobljeni da prepoznaju ilegalne operacije i upućeni u način na koji moraju u takvim situacijama postupati. Drugi način na koji nadziremo operacije je da se inspektori Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo pojavljuju na događajima na kojima vidimo potencijal upotrebe bespilotnih zrakoplova. Pa tako na koncertima, utakmicama, raznim okupljanjima predizbornim ili neke druge prirode dolazimo na lice mjesta, opremljeni smo uređajima za prepoznavanje dronova i poziciju udaljenih pilota i na licu mjesta sačinjavamo zapisnik i procesuiramo operacije za koje smatramo da su, za koje utvrdimo da su protupropisne. Pored odobrenja Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo i dozvola Hrvatske kontrole zračne plovidbe, operatori bespilotnih zrakoplova i udaljeni piloti ponekad mogu očekivati da je za namjeravanu operaciju nužno ishoditi i neka druga odobrenja. Prvenstveno tu mislim na odobrenja Državne geodetske uprave, koja u nekim slučajevima traži da odobri i snimanje iz zraka i korištenje snimaka iz zraka. Postoje i slučajevi kada želite snimati recimo u nekom nacionalnom parku ili parku prirode, uprava tih institucija također može zahtijevati da vam za takvu operaciju izda posebno odobrenje. I ima još i posebnih događaja koji su takve prirode da se na lokacijama tih događaja zabrani letenje za dronove, pa onda kako biste u tim područjima letjeli, treba će vam i posebno odobrenje nadležnih tijela za takve situacije ili za takve događaje ili za takve prostore. Poput recimo kako smo imali potrese, poplave, gdje onda dolaze žurne službe i obavljaju svoje aktivnosti, tamo se najčešće objavljuju zone zabrane letenja i dronovi tamo smiju samo uz posebnu dozvolu tijela nadležnih za te aktivnosti. Što činiti ukoliko dođe do nezgode ili nesreće u kojoj je uključen dron? Prvenstveno je potrebno procijeniti štetu i ima li ozlijeđenih ili ne daj Bože smrtno stradalih i pružiti prvu pomoć uključenima. U isto vrijeme
potrebno je što prije pozvati i žurne službe ukoliko je procijenjeno da su potrebne poput vatrogasaca, hitne pomoći policije i obavijestiti u roku od 72 sata Hrvatsku agenciju za civilno zrakoplovstvo i Agenciju za istraživanje nesreća u prometu.